Dobar dan, dragi džubstranci moji, ja ću danas vam pričati o jednom koraku za vaš biznes. To je vrlo bitno jer na ovom kanalu ja neću samo da pričam o poslu u Njemačkoj. Ja sam već jednom rekao, posao u Njemačkoj je okej, ako ti imaš baš cilj ovdje u ovoj kulturi, s ovim ljudima, s ovoj zemlji, živiti. Ako imaš tu baš volju u srcu svom i ako hoćeš ovdje doći, onda dođi vamo. Ko ti, ko, mislim... Niko neće zabraniti doći vamo, ali većina naših ljudi neće da žive vamo, nego samo dolazi vamo zbog para. I zašto? I oni misle sa tim parama mogu bolji i sretniji život, to jedno je istina, ali nije 100% istina. Je istina za jedan dio, ali pare nećete nikad napraviti sretnijom osobom, samo pare, nikada. I zato sam ja konto kako bi ja mogao vama pomoći na drugi način i taj drugi način je biznes svoj napraviti, jedan biznes od kuće. I danas ćemo pričati o jednom koraku koji je vrlo bitan ako ti hoćeš svoj biznes startati. U prvom videu u vezi biznesa smo pričali o reflektaciji, da moraš reflektirati svoju situaciju u kojoj živiš, osjećati kakva je ta situacija i osjećati kako će ta biti situacija za par godina. U jednom videu sam vam pričao kako sam ja odlučio svoj život krenuti. Šta je moja odluka bila, kojim putem hoću ići. I... Sada, kad si ti to reflektirao, onda je vrlo, vrlo, vrlo bitno da ti konkretiziraš tvoj cilj za par godina. Gdje ti hoćeš biti, gdje ti hoćeš stajati, kako će taj biznes izgledati. Možda imaš ti već jednu ideju u glavi, ali ako nemaš ideju, to nema veze. Bitno je da imaš jedan cilj u životu. I kad to odlučiš da ćeš taj cilj uspjeti za par godina, i onda će sve drugo u tvoj život ući. Bog će ti dati i ljude, i kontakte, i sve oko tebe. Kad vidi Bog ili univerzum, kad vidi ta energija oko tebe, da ti odlučuješ jedan bolji život i sretniji život krenuti, i stvarno krećeš. Bitno je krenuti. Ali ako kreniš i trudiš se prema tom životu, ako počneš se truditi, hodati, raditi i fokusirati se na taj cilj, onda ćeš 100% uspjeti. 100% vjeruj mi da ćeš to uspjeti, taj cilj. Zato što će ljudi doći u tvoj život, što će podržati. Možeš sa nama, sa Jobstrom, sa mnom, skupa taj cilj uspjeti, a možeš s nekim drugim, možeš ali doći ti ti ljudi u tvoj život što će ti pomoći. Ali vrlo je bitno, prije što imaš ikakvu ideju, prije što imaš konkretan plan kako ćeš taj cilj uspjeti, šta ćeš upotrijebiti na internetu i tako dalje, bitno je formulirati taj cilj. I što konkretnije, to bolje. Evo, ja sam u brošuri, šta sam ja napisao, zašto Jobsta, kad me neko pita. Ja kažem, zato što našim ljudima iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije želim pomoći da razviju svoj potencijal i da žive jedan bolji život. I to je moj razlog, to je moj zašto. I moj cilj sa Jobstrom je ne samo par ljudima pomoći, nego cijeloj zemlji pomoći, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji, da dosta ljudi probudi se, da se ljudi probudi, da krenu novim putem, da kažu ja se više neću pouzdati na politiku ili na nekog drugog, nego samo na sebe će se pouzdati. Samo na sebe. I kad se na sebe pouzdaš, onda ćeš uspjeti sve. Sve ćeš uspjeti u svom životu, ja ti garantujem. Ako budeš strpljiv, fokusiran i ako konkretiziraš taj cilj, i kreneš prema tom cilju, nije put baki, stalno će biti malo, tamo, lijevo, desno, gore, dole, ali bitno je da imaš cilje spred očiju i da ne kreneš od tog puta negdje u drugi smjer. I skupa ćemo mi to uspjeti, samo konkretiziraj to, reci mi šta je tvoj cilj i onda vidimo se u idućem videu. Ćao dragi moj jobstranac!